Dragi prijatelji i braćo i sestre, mi nastavljamo dalje sa našim biblijskim seminarom Knjiga nad knjigama. Još uvijek smo na trećem dijelu seminara, dakle tema je Božje kraljevstvo pobjeđuje. Došli smo do knjige Jonine. Pa vas molim da otvorite zajedno sa mnom knjigu Joninu. Ta knjiga je uglavnom jedna pripovijest. Naime, gospodin je tražio od Jone da ide u grad Ninivu i da zavapi protiv njega, jer kao što je on objasnio, dakle, gospodin, odnosno Jehova, jer se zloća njihova, dakle, stanovnika toga grada, uzdigla pred mene. Jonino proročanstvo je prema tome trebalo biti proročanstvo propasti tog zlog grada. Međutim, prorok nije bio sklon poslušati gospodinovu zapovijed. I što je učinio? Umjesto da krene na putovanje za Ninivu, on si je platio brod s kojim je otišao u sasvim drugom pravcu. I što se događa, većini od vas je to, ja vjerujem, poznato, ta biblijska priča, jel? Dakle, digla se ogromna, velika, snažna oluja. Naime, u prvom poglavlju, četvrtom retku piše, objašnjenje je znači da je Jehova poslao silan vjetar na more i kaže, nastala je snažna bura na moru, tako da je izgledalo da će se lađa razbiti. Mornari su postali jako uspaničeni, uznemireni, možemo se zamisliti u situaciju, sasvim sigurno. Inače, oni su bili praznovjerni i oni su pretpostavljali da je netko tko je bio na brodu bio odgovoran za tu oluju. I šta su napravili? Oni su onda bacali, kako ovdje isto tako i piše u tekstu, ždrijeb. I, dakle, u nastojanju da utvrde tko bi to mogao biti. I ždrijeb je pao na Jonu. I ona je njima, inače, prethodno već bio rekao razlog svog putovanja sa njima. Da je to bilo, znači, da pobjegne od svog Boga i da izbjegne, znači, da posluša zapovjed da prokune Ninivu. Prvo poglavlje je 10. redak. Mornari su brzo odlučili da je, znači, zaključili su, znači, da je Jonin Bog prouzročio tu oluju, što je naravno bila istina. Oni su zaključili da je njihova sigurnost ovisila o čemu? O tome da bace Jonu preko broda u more, što su i učinili. Ali i ona nije potonula. Umjesto toga, Bog je naime pripremio prema 17. retku veliku ribu, ne kit, kao što se općenito smatra, da proguta Jonu, ta velika riba. Nakon što je bio u, dakle, utrobi velike ribe, 3 dana, ta velika riba je izbljuvala Jonu na obalu, dakle na obalu blizu grada Ninive. Nakon takvog iskustva u kojemu je on vidio jasno očitovane gospodinove providnosti, on je bio spreman poslušati Božju zapovjed da prokune grad. Kada je on to učinio, kakva je bila reakcija Ninivljana? Ninivljani
su se pokajali za svoje grijehe, tako da Gospodin nije uništio grad. Dvije stvari u ovoj priči se čine nevjerojatnima kritičarima Biblije. Jedna je da čovjeka može progutati velika riba i da on ostane živ u njenoj utrobi 3 dana. Dio prigovora je da, naime, kitov vrat nije dovoljno velik da može progutati čovjeka, ali kao što smo to već zapazili, izvještaj je da je Bog pripremio veliku ribu za tu svrhu. Na kraju krajeva, Božja ruka je bila očitovana u ovom Joninom iskustvu i dakle, kada je to tako, onda se događaju sigurno često čudesne stvari. Mnoga čuda su, znate, uključena u izvršenje božanske namjere. Kao, na primjer, uskrsnuće mrtvih. Neki također nalaze kompliciranim razumjeti zašto bi se stanovnici velikog grada kao što je bila Niniva odjedanput kao grom iz jedra neba pokajali za svoje grijehe. Samo zbog toga što se pojavio jedan usamljeni propovjednik pravednosti i upozorio ih na dolazeće uništenje, posebno s obzirom dakle da oni nisu obožavali Boga kojemu je taj prorok služio. Očito objašnjenje toga bilo je, znate, iskopano u zemlji od strane arheologa. Na što konkretno mislim? Naime, kopajući ruševine drevne Ninive, oni su pronašli da su ti ljudi tamo bili štovatelji boga ribe. A Ninivljani su najvjerojatnije znali kako je Jona dospio na njihovu obalu. Da ga je velika riba tamo donijela. I to je za njih moglo značiti da im je njihov bog u stvari doveo Jonu da ih upozori. Ili je to moglo značiti da je Jona na neki način omeo nastojanja njihovog boga da njega uništi i da spriječi njegov dolazak. Kako god gledište da su oni imali, dakle, to je zacijelo prouzročilo da oni pokažu poštovanje prema proroku i dakle to bi objasnilo onda zašto su tako brzo, povoljno reagirali na njegovu poruku. Opisujući njegovo iskustvo u utrobi velike ribe, i ona kaže ovako, i ona drugo poglavlje, drugi redak. Iz utrobe pakla sam zavapio i ti, dakle on govori Jehovi, i ti si mi čuo glas. Ovdje ponovno imamo hebrejsku riječ Sheol, koja je prevedena sa pakao. Ona je, kao što smo to već vidjeli, zapravo stanje smrti. To je dakle stanje smrti. Simbolički govoreći, Jona je bio u stanju smrti, jer on je bio praktički mrtav i umro bi da ga Gospodin nije izbavio. Isus je ukazao na Jonino iskustvo kao primjer svoje vlastite smrti i uskrsnuće. I s toga mi možemo zaključiti da je Gospodin osmislio to kao nagovještaj uskrsnuća ne samo Isusa, nego svih koji su umrli, jer Šeol, biblijski pakao, će dati sve svoje mrtve. I ona je, znate, bio, to je, vjerujem, većini od vas poznato, jako uznemiren zbog Gospodina, zato što je on pokazao sažaljenje prema Ninivljanima, jer su se oni pokajali, nije ih uništio. I kao što je to, znate, često slučaj, on nije bio
Dakle, suosjećajan i pun ljubavi kao što je to bio gospodin kojemu je služio. Ljudski je naime promašaj taj što ograničava previše Božju ljubav sa lažnim granicama, svojim vlastitim lažnim granicama ili limitima. Odgovarajući na Ionin prigovor, prema 4. poglavlju 11. retku, znači Iona 4.11, gospodin je rekao: a nisam li ja trebao poštedjeti Ninivu, taj grad veliki, u kojem ima više od 120.000 osoba koje ne znaju razlikovati između svoje desnice i svoje ljevice, i uz to mnogo stoga. To je Božje gledište što se tiče bezbrojnih milijuna pripadnika ljudskog roda koji su živjeli i umrli u neznanju o njemu. On je bio i on nastavlja biti suosjećajan prema njima. Stoga on je učinio pripremu da ih probudi iz mrtvih i da im da priliku da ga upoznaju i da mu služe u duhu i u istini. Ja vas pozivam da pratite i daljnje dijelove ovog zaista zanimljivog biblijskog seminara. Hvala na pažnji.